Lijep pozdrav u temama dana, poštovani gledatelji. Pred nama je novih 40 minuta naše kontakt emisije uživo, a danas ćemo nešto više govoriti o poljoprivredi, točnije o komasaciji poljoprivrednog zemljišta koju najavljuje resorno ministarstvo poljoprivrede. Naime, plan je iz nacionalnog plana za oporavak i otpornost iz kojeg je za ulaganja u hrvatsku poljoprivredu predviđeno 988 milijuna kuna, a od toga 288 milijuna u unapređenje sustava za restrukturiranje poljoprivrednog zemljišta i komasaciju, do od 2026. godine u Hrvatskoj komasirati 18.000 hektara poljoprivrednog zemljišta. Je li u pitanju još jedna od najavljivanih, a neostvarenih ideja koje je sve predradnje potrebno napraviti za taj sveobuhvatan posao i zašto već gotovo evo 30 godina u Hrvatskoj nije napravljena ni jedna veća komasacija? Pitanja su o kojima ćemo govoriti s našim današnjim gostom. S nama je Matija Brlošić iz Hrvatske poljoprivredne komore. Lijep pozdrav i dobro nam došli. Hvala na pozivu, lijep pozdrav vašim gledateljima, ma gdje bili. Da. Evo, aktivno ste na neki način uključeni u cijelu ovu priču i kao poljoprivrednik i kao evo, predstavnik komore koja ima dakako svoje stavove vezano za ovu problematiku. Koliko su ove najave iz Ministarstva poljoprivrede vezano za komasaciju u istinu realne? Pa krenut ćemo s onim da je dobra volja da se sa tim krene. Nadamo se da evo sa tim ćemo krenuti, startati. U stvari već se i prvi koraci rade po tom pitanju. Komasacija je nešto što je zasigurno dobra stvar. Osobno i sam sam sudjelovao, dakle, jedno od zadnjih u bivšoj državi je provedena upravo na jedinici lokalne samouprave gdje sam ja. Dakle, kao Piškorevci i kao Drenje u Đakovačkoj bivšoj općini. To su zadnje komasacije koje su provedene. I bilo je u stvari puno sa privatne strane ljudi koji su bili protiv toga. A u konačnici se to danas možemo slobodno reći nakon 35 godina, dakle kao sudionik tih radnji, da je to u stvari dobra stvar, ali evo zasigurno iskustvom poučenim iz onog razdoblja možemo danas predložiti neke nove mjere koje bi se u tom slučaju trebali raditi. Da. Idemo malo pojasniti evo, za ljude možda kojima ta problematika i nije najjasnija. Što zapravo znači komasacija i koliko je ona uistinu važna za hrvatsku poljoprivredu? Dakle, ona je u stvari okrupnjavanje poljoprivrednog zemljišta, s time i uređenje zemljišno-knjižnih odjela. Dakle, radi se okrupnjavanje i u stvari upisuju se stvarni vlasnici. Dakle, jedan doista širok pojam, obuhvat i nije baš lako provediv. Dakle, cilj je zašto okrupnjavanje, jer zasigurno, pogotovo danas u modernoj poljoprivrednoj proizvodnji, sitne čestice, s obzirom na sve veću i jaču i široko zahvatnu mehanizaciju, danas, nažalost, imamo negdje gdje stroj jednostavno je toliko, ima širok zahvat da ne može obraditi pojedinu česticu. Dakle, zbog ekonomičnosti poslovanja te posjede treba okrupniti i dakle, komasacija je jedan od načina kako se to može napraviti, a pogotovo kod nas po pitanju vlasništva, dakle i ono zemljišnih knjiga, imamo upisane vlasnike danas na nekim česticama koji su možda prije 100 ili 200 godina umrli. Dakle, poslije toga se nije ništa radilo, odnosno i dalje se cijepkalo i sa svakim nekakvim nasljeđivanjem te čestice su postajale sve sitnije i sitnije. Dakle, sigurno komasacija da. E sad, to je jedan teški zahvat. 2015. godine sudjelovao sam izradi zakona o komasaciji. Bila je volja, bila je želja da se to napravi, ali bio je neki mali pilot projekt. U stvari, nije se baš provodila komasacija u onom pravom smislu, ali dakle, danas nije ni jedan hektar obuhvaćen komasacijom. Evo, Ministarstvo poljoprivrede, ja bih rekao možda ponukani upravo financijskim sredstvima za oporavak uslijed ove COVID krize, je jedan dio sredstava dakle, dobio za poljoprivredu. Osobno u komori nismo zadovoljni sa ukupnim iznosom od 980 milijuna kuna. U odnosu na 22 milijarde eura koje dobiva Republika Hrvatska, dakle to je nekih 0,5% koje će u stvari od tih novaca biti proslijeđeno u poljoprivredu, a svjesni smo i pravila igre. Dakle, ti novci se ne mogu trošiti
na ona ulaganja koja imamo već u ruralnom prostoru. Dakle, oni ne mogu direktno ići poljoprivrednim proizvođačima. Dobro da se neko prisjetio da bi se u stvari mogla komasacija sa tim financirati i ovi distributivni centri, dakle, to je donešeno da će se. E sad se mi pitamo, bila je možda jedinstvena prilika, možda u 50 ili 100 godina koja se rađa, da je bilo mudrosti, da je barem, po našem mišljenju, za 5 puta dignit taj iznos od nekih planiranih 18.000 hektara, barem da je neko isplanirao 100.000 hektara da se iskomasira i da se predvide ta sredstva koja bi došla iz Europske unije. Da, obrazloženje ministrice Vučković, čuli smo ju evo i u Osijeku, ona kaže da zapravo nije bilo moguće više osigurati za poljoprivredu zato što našoj domaćoj poljoprivredi nije potreban oporavak koja je evo pokazala na neki način i veliku otpornost u ovim uvjetima korona krize. Pa, sigurno da ona brani svoju poziciju u Ministarstvu poljoprivrede, ali pogotovo mi ovdje koji dolazimo iz Slavonije, koji dolazimo iz ovih 5 županija gdje je poljoprivreda, dakle, početak svega onoga što se ovdje događa, držimo da tih 0,5% je doista malo i da ono barem trebalo biti 5%. Da, školstvo i obrazovanje, evo, čini mi se da je 7,5 milijarde kuna, dakle 7,5 puta više nego za cjelokupan agrar u Hrvatskoj. Pa kažem, govorim da premala su ovo sredstva, potrebno je nama i školstvo i sve, ali dakle ovdje moramo biti svjesni, ovdje se doista radi o proizvodnji hrane i unazad 2 godine se nije toliko stavljalo naglasak na proizvodnju hrane nakon ovog COVID-a prije godinu i nešto dana. U stvari vidjeli smo jedan doista zaokret u cijelom svijetu gdje je hrana u stvari postaje jedan od najvažnijih i najutjecajnijih faktora u budućnosti. Da, napravit ćemo jednu malu pauzicu, jer javljaju nam iz reže da imamo telefonski poziv. Nismo nešto posebno evo, najavljivali i pozivali ljude da vas nazovu, ali u svakom slučaju idemo dakako i danas uživo i evo, drago nam je da nam se uključujete u emisiju. Idemo vidjeti tko je s nama. Halo, lijepi pozdrav i dobro nam došli. Dobar dan, gospodin. Dobar dan, gospodine Josipe. Je, čujemo se. Evo, lijepi pozdrav i vama. Evo, naš vjerni gledatelj iz Osijeka. Ja pitam gospodina da mi objasni šta će biti sa Osječkom baranjskom županijom kad sva sela oko njih propadnu. Mene zanima ko će raditi zemlju ako starci umru, djeca osele. Evo, ja znam okolo grada, znamite, Nesinova, Antunovac, pa ljudima od 1500, na primjer, Nesinova, došlo na 800 ljudi. Kako roditelji umru, tak se puste prozori, ko će raditi, to mene zanima. I mene zanima, danas čitam u novina da iz Slavonsko-baranjske županije 50.000 ljudi ošli. Pa šta ćemo mi ostajati u Slavoniji i Baranji, koji se prije 40 godina ljudi naseljavali, I Slavonija rana nas i pola Jugoslavije, a sada kad imamo svoju državu ljudi odoše, nema ko raditi zemlju. Pa to je katastrofa. Pa mi ne možemo sami sebe prehraniti. Pa ja sam čuo negdje čitao da mi slamu iz Mađarske uvozimo. Slamu iz Mađarske uvozimo. Pa to je katastrofa. I dođe nam ministrica, priča nam prazne priče. Pa ko će raditi kad mladi odoše? Ko će raditi? To mene zanima. Hoćemo dati zemlju Mađarima, Rusima, šta ćemo sa zemljom? Šta ćemo mi stari, šta ćemo? Da, hvala vam puno evo na ovome uključenju. Poznata evo priča, sela nam odumiru, no međutim interes za zemlju je evo kontra ove cijele priče. Da, u posljednje vrijeme u stvari postoji jedan veliki interes i zbog COVID-a, dakle vjerovatno u budućnosti proizvodnje hrane koja će imati itekako važnost, a vjerovatno i na cijeni. Pitanje je da, kako zadržati mlade gospodarstva na ovim područjima, da oni ne sele van, pa mi u komori i o tome razmišljamo i aktivno sudjelujemo u kreiranju i donošenju novih zakona i prijedloga koji baš, nažalost, ne budu uvijek prihvaćeni onako kako mi kažemo. Dakle, s jedne strane mi danas u Hrvatskoj imamo velike sustave, s druge strane mala poljoprivredna gospodarstva. Držimo da upravo što Europska komisija u novom programskom razdoblju kaže da treba doći do preraspodjele, dakle, omotnica, gdje bi se u stvari čak i predlaže jedno ograničenje kod izravnih plaćanja do maksimalno 100.000 eura.
i jedan veći niz pogodnosti prema dakle, obiteljskim gospodarstvima, jer je bitno taj ruralni prostor zadržati. E sad je tu dakle, na Hrvatskoj, na Ministarstvu poljoprivrede i Vladi Republike Hrvatske, kako će u stvari urediti ovih narednih 7 godina koji će doista biti ključni. Da li će ovdje netko ostati, raditi tu zemlju, ili će to preuzeti velike tvrtke u kojima vjerovatno za 10 godina neće raditi Slavonci, već će to biti uvežena radna snaga negdje nekoliko stotina kilometara ili 1000 kilometara iz drugih zemalja koji će ovdje raditi. Ne bi volili da se tako nešto dogodi. Trudit ćemo se upravo da damo našim poljoprivrednicima mogućnost da tu zemlju rade i da tržište poljoprivrednog zemljišta se u zadnje vrijeme i financijski izuzetno puno skočilo i mi sad dolazimo i u stvari se pitamo kako će poljoprivrednik ostati na tom području kada on nema novaca da kupi zemljište. Zemljište je po nekoliko puta otišlo prema gore u zadnjih 10 godina. Imamo slučaj da nekakve nepoznate firme, tvrtke, odvjetnici kupuju poljoprivredno zemljište i sa takvom kupovinom i malverzacijama zemljišta zasigurno nećemo imati poljoprivredna gospodarstva na tom ruralnom prostoru, već će to doista raditi neko ko nije ovdje. Dakle, ja vjerujem i nadam se da možemo i zakonima i takve stvari onemogućiti, napisati zakonom tko u stvari ima prioritet kupiti zemljište, nebitno da li je ono državno zemljište ili privatno. Dakle, ako se to uredi kao što su to druge države uredile, Francuska, Njemačka i tako dalje, gdje doista zemljište može kupiti onaj koji od toga živi, radi se, o cijeni se razgovara, cijena će biti onaka kakva je, ali dakle, nije dobra ova pojava kada vidimo tko sve kupuje to zemljište. Ako se vratimo ovoj priči o komasaciji, zašto se toliko dugo čekalo i zbog čega se nije gotovo ništa napravilo punih 30 godina po tom pitanju? Dakle, to je izuzetno osjetljivo jedno pitanje. Kada imate sada, na primjer, u jednoj katastarskoj općini 1000 hektara nekakvu ukupnu površinu i možda nekih 30.000 katastarskih čestica. I gdje gospodarstva imaju zemljište na 5, 10, 15, 20 i 30 mjesta. E sad, doista je teško objasniti ljudima da sada krećemo sa komasacijom, da to sad zemljište više nije ničije, da na njemu počinjemo raditi novi iskop kanala, novi iskop putne mreže i onda to zemljište radimo, parceliramo ga na veće komade i onda na neki način se dodjeljuje poljoprivrednicima. Dakle, neko ko ima na 10 mjesta dobit će na 1, 2 ili 3 mjesta. E sad, tu je doista problem koji u stvari najviše otežava. Dakle, poljoprivrednici su vezani baš za tu česticu, baš za taj voćnjak i teško je na neki način reći gubiš to sada što je možda staro od 200 godina i više u obitelji, dobit ćeš tamo negdje s druge strane sela ili bliže svoje kući. U stvari držim da je to najveći kamen spoticanja, barem bio do sada, s obzirom da dolaze nekakve nove generacije koje možda neće biti tako vezane uz te čestice, da će možda biti lakše provedivo. Dakle, tu držim da je najveći problem. Mislim da nije problem to isparcelirati, nacrtati nove karte, iskopati nove kanale. Držim da to je najmanji problem. Doista, kako čovjeku reći, e sad na 5 mjesta ćeš izgubiti zemljište, ali ćemo ti na ovom mjestu to okrupniti i dati sve u jednom komadu. Da li postoji nekakva pravična procjena zemljišta, ono koje ima i onog kojeg dobiva? To se jednostavno zakonima, pravilnicima, apsolutno sa ničim ne može napisati da bi ljudi u konačnici bili zadovoljni. Uvijek će smatrati da njihovo vrijedi nešto više što neko procjenjuje. I dakle, držim, upravo je to kamen spoticanja. Kada bi to uspjeli na neki način riješiti, komasacija bi išla lakše. A evo i ovim prijedlogom od 280 milijuna kuna i nekih 18.000 hektara zemljišta, koliko sam poznat, nekakve 4 lokacije će biti, pa to će evo nešto pokazati. Nadam se od te 4 da će biti nešto i u Slavoniji, da neće biti držimo da barem ove 4 županije zaslužuju barem jedno mjesto gdje će se ta komasacija provesti. I dakle, bez obzira i na novce, bit će problema. Bit će teško napisati zakon, bit će teško napisati pravilnik. Postoje neki opći interesi, kome uzeti, kako dati, kako nadoknaditi.
Dakle, to su problemi koji jesu, ali zasigurno imamo i, dakle, ako nam je cilj okrupnjavanje, možemo nešto napraviti što doista je daleko lakše. Dakle, još od bivše države imamo zakon o nasljeđivanju. Kada umre vlasnik zemljišta, ako on ima 5 ili 10 nasljednika, to se dijeli na 5 ili 10 čestica. Sad zamislite, ako on ima pola jutra zemlje, ima 5 nasljednika, to se dijeli na 5 dijelova. I tako dalje, i tako dalje. Dakle, u zapadnim državama toga nema i zato njihovo zemljište nije usitnjeno. Tamo se zemljište ne može cijepati. Dakle, kada dolazi do ostavine, zemljište bez obzira na koliki je broj nasljednika, može samo jedan naslijediti. Dakle, kada bi to napravili, kada bi ukinili porez za zamjenu, dakle, zemljišta, dakle, mi danas kada mijenjamo zemljište državno za privatno zemljište, iako je to gotovo teško napraviti, ali u zakonu moguće. Tu se ne plaća porez na promet nekretnina, ali ako dva poljoprivrednika međusobno mijenjaju zemlju, onda mora i jedan platiti i drugi platiti. Dakle, ovo je jedna, ajde nazovimo i mini komasacija koju bi mogli ljudi raditi i tekako bi ubrzala jedno okrupnjavanje i možda još nekim zakonom kada bi donijeli, a to smo pokušali tamo 15. godine, napisati prodaja privatnog poljoprivrednog zemljišta, gdje prilikom prodaje poljoprivrednog zemljišta prednost bi imao onaj koji graniči sa tim zemljištem. Dakle, ne bi se, dakle, ako je u interesu države okrupnjavanje, mislim da bi se moglo nešto tako napraviti. Dakle, onaj vlasnik koji prodaje, on bi trebao po zakonu, prijedlog je bio da ponudi onom koji kraj njega radi. Ako je on spreman prihvatiti cijenu koju on daje, onda će taj kupiti. U slučaju da vlasnik traži puno više novaca, dakle, ovaj koji graniči sa njim će reći da on to ne može prihvatiti, onda on može prodati kome hoće. Ali, dakle, postoji i još nešto paralelno što bi mogli raditi i koji bi nam cilj bio okrupnjavanje. I sigurno u toj komasaciji bi trebalo predvidjeti, dakle, prije smo radili okrupnjavanje zemljišta i odvodnju. Dakle, odveli smo svu vodu i danas vidimo da nam te vode nedostaje. Bilo bi dobro raditi odvodnju, ali i zadržavanje te vode. Dakle, samo maknuti višak vode sa površina, ostaviti u kanalima, sve je to danas tehnički rješivo i zasigurno bi bilo puno bolje. Ne samo što smo mi odveli vodu gdje smo kopali kanale sa tih područja gdje je bilo malo više stajaće vode. Mi smo iskopali kanale i prvog i drugog reda i sve nam se to sjuri. Za nekih 5 dana ode u Savu, Savom dalje i Slavonija preko ljeta ostane jako suha. Da, hoću da reći zapravo da mi evo kao država moramo napraviti čitav niz razno raznih predradnji kako bi se uopće taj cijeli postupak mogao provesti. Dakle, mi moramo mijenjati na neki način i druge nekakve pravilnike, odnosno zakone, kako bi ta komasacija na kraju bila i uspješna. Evo, spomenuli ste i taj zakon o nasljeđivanju. Dakle, trebamo ga mijenjati, treba li intervenirati u njega, trebamo li intervenirati u druge zakone o poljoprivrednom zemljištu i još neke te druge stvari. Da, zasigurno Zakon o komasaciji neće riješiti, ali dakle, nešto ćemo riješiti sa njim, nešto ćemo izmjenom ovih zakona, ako nam je doista cilj da uredimo to zemljište, da ono zapušteno zemljište riješimo, da u stvari se kroz te procese dođe do vlasništva i titulara toga zemljišta. To se u komasaciji, barem u onoj kada se kod nas radilo, nakon provođene te komasacije za svaku česticu se znao vlasnik. A vjerovatno broj čestica prije provođenja komasacije gotovo za 40% vlasnici koji su ulazili u komasaciju nisu bili živi. Dakle, i to je jedna dobra stvar. Sređivanje tih zemljišnih knjiga, to je isto bolan proces. Bolan i po pravilima kako treba ići. Moguće da imate na jednoj čestici 30 nekakvih suvlasnika koji su širom svijeta i u stvari vi ih fizički sve morate negdje pronaći da se potpišu, da li prodaju ili daju. U komasaciji se to rješava na jedan sličan način, ali pojednostavljeno.
Koliko je tu otegotna okolnost taj financijski aspekt cijele te priče? Dakle, vi hoćete reći da je veći problem taj otpor bio na terenu do sada, zbog čega nismo ulazili taj posao, nego sama taj financijski aspekt? Pa financije su isto jako skupe. Mm-hmm. Dakle, bez ove pomoći, da govorimo da je financija nije problem ako dobijemo ta sredstva iz Europske unije. Negdje se može dogoditi... Ali opet nisu dostatna, evo i sami kažete da je samo 18.000 hektara. Sigurno, to je jako skupa investicija. Dakle, moguće je da čak investicija komisacije bude veća nek što je vrijednost toga zemljišta na tom području. I znali se koliko dođe po hektaru? Ogromna su sredstva, se u to ulažu. Negdje kod nas, koliko se sjećam, bilo je oko 30-35% vrijednosti zemljišta. Dakle, čovjek koji je sa svojom zemljom platio komesaciju ostaje otprilike sa 30, možda čak do 35% površina manje izašao sa komesacijom. Dakle, bilo je i onda subvencioniranja, ali kažem, financijski izuzetno je to skup zahvat. Da. A što se tiče samog tog otpora, evo, među ljudima, mislim, ljude treba razumjeti, zemlja, znamo šta znači zemlja, pogotovo u ovom našem kraju. I da li se tu sad nešto promijenilo u odnosu na tih prije 30-40 godina, kažete, nove generacije su došle, da li će biti lakše napraviti taj posao sad? Pa jedan dio zasigurno poljoprivrednika, sigurno da će biti lakše. Mm-hmm. U onom trenutku nas, možda prije 30 godina, nas je bilo možda 30 puta više. Dakle, danas nekakvih vlasnika poljoprivrednog zemljišta, odnosno broja ljudi koji žive od poljoprivredne proizvodnje je svake godine sve manje i manje i u broju i u postotku. Dakle, što dalje idemo sa sve manjim brojem ljudi će se trebati komunicirati i kontaktirati. Zasigurno kada imate 1000 ljudi s kojima trebate na neki način udovoljiti svima ili danas ako razgovarate sa 100 ljudi, pa ipak je lakše sa 100 ljudi napraviti neki kompromis nego sa 1000 ljudi. Dakle, je, ali držim da je to sve izvedivo. U stvari, uspjeh će najviše biti kako će neko to prezentirati, kako će neko to ljudima predložiti, kako ćemo napisati zakon, da li će on biti provediv, neće provediv, ali u stvari najključnije je ono doći u to selo, ljudima doista pokušati objasniti o čemu se radi, sve benefite toga, pustiti ljude da pitaju, da postavljaju pitanja, da davati im odgovore. Dakle, u stvari držim da je to ključ. One tehničke stvari, imamo stručne ljude i strojeve, to mislim da nije sporno napraviti. Ovdje baš, dakle, kada se dira u privatni posjed, svi smo mi osjetljivi. Da. Primit ćemo još jedan telefonski poziv, jer upravo nam javljaju dečki iz režije da imamo gledatelje ili gledateljicu na telefonskoj liniji. Halo, lijepi pozdrav, tko je s nama? Dobar dan, poštovanje. Poštovanje, gospodine, recite. I vama i vašem gostu i po običaju dobre teme poljoprivreda, jer mi uvozimo više hrane nego što proizvedemo. Ali pokazuje se dobar model u socijalističkoj Republici Hrvatskoj. Ja iz Broda Slavonskog zovem, pa bio veliki kombinat poljoprivredni Jasinje. Imalo je svoje zemljište, svoju poljoprivrednu mehanizaciju, hladnjače, šta ja znam, siloste. I onda država obrađuje, pa recimo zemljište je države Republike Hrvatske, pa ima žaba. I onda ona organizira proizvodnju da bi moglo svoje stanovništvo prehraniti, jer ne daj Bože da nešto podbaci u Njemačkoj, ne daj Bože. Došlo bi do pomora totalnoga u Hrvatskoj. Pa ja vidim, po robi da je to mahom iz Njemačke. Evo recimo kruh, pa sam se podgrije, Aachen piše na njem. Dakle, mora Republika Hrvatska, zašto? Pa ona ima ministarstvo poljoprivrede. I navodno je vašeg ocijenjeni rekao da ćemo dobiti ta poticajna sredstva iz Europe. Ona mora organizirati. Ne može jedan čiča ovdje, stari čovjek, to praviti kanale, odvodnja. To mora država. A sad, ono je da je možda jeftinije nekad uvest, budi na akciji, svašta. Da mi ni ne možemo po toj cijeni proizvoditi. Ali smatram da je hrana osnovno, pa da ne daj Bože dođe do nekih poremećaja, mi bi ovdje pomrli. Dobro, Srbija proizvodi veliku količinu hrane, pa najvjerojatnije mi i od Srbije. Oni imaju za izvoz. Mi smo imali slučaj ministar, eto,
u Beogradu javnoj kući, ministar poljoprivrede. On voli u Beogradu javnu kuću, on ne voli traktor, on ima BMW, a kombajn mora se kupiti, i mehanizacija i sve. I država organizirati za poslov, pa Jasin je imao državni radnik za Bosnu i ljudi razli. I tako ćemo najbolje. A ovo je 30 godina komesacija i tako to mi kao poljoprivredni ne imao toga ništa, jer narod je starost nemoćno, pa to ne može ništa samo sobom. A znate kako je kod nas, ako ode u politiku, onda opet možda su to lobi, pa onda progura u vezi ovu robu, onu, ovako, onako, to je veća para, brža, pa onda i nije interes da bude domaća proizvodnja. Da, evo, morat ćemo... Hvala vam puno i sve najbolje, rado vas uvijek gledam. Da, hvala vam puno i hvala i ovome gostu koji nas zove iz Slavonskog Broda, evo, na neki način zaziva intervenciju države. To je zapravo državni posao, država će tu zapravo i biti uključena u cijeli taj postupak. Jasno, to su veliki infrastrukturni projekti gdje ne mogu poljoprivrednici to financirati, djelomično da, ali dakle, to je ono što radi država. Navodnjavanje, odvodnju, dovod vode, komasacije, okrupnjavanje i tako dalje. Dakle, to se radilo uvijek, je to država radila i vjerovatno u budućnosti će to država raditi. Je li predviđeno nešto da bi krajnji korisnik, odnosno sam poljoprivrednik, trebao nešto? Da, kažem, u našem slučaju to negdje oko 30% smo mi svog zemljišta dali, sudjelovali smo, bilo je nekako sufinanciranje države, a dobrim dijelom je to bilo privatno financiranje. Tako i vjerovatno i ovdje. Možda u ovim pilot projektima će biti minimalno privatno financiranje. Oni će sigurno, zasigurno i dobro proći. Ali mislim da i svaki poljoprivrednik je svjesan kada mu se uredi zemljište, prvo mu cijena ode gore, vrijednost zemljišta poraste, ima bolju i veću i sigurniju i kvalitetniju proizvodnju. Dakle, u interesu bi trebalo biti svima da je to zemljište uređeno, da sa takvom komesacijom napravimo i tvrde ceste po poljima, da ne moramo blato nositi van, da kamioni mogu dolaziti na te njive i tako dalje i tako dalje. Dakle, puno toga se može napraviti, da ljudi autima mogu sutra se voziti po poljima, pa i oni koji ne obrađuju polje da malo mogu prošetati bicikli, provozati i tako dalje, da malo, evo, nakon nekakvog radnog vremena se opuste, prošetaju, da ne mora ići po rupama, po blatu, po zaraslim puteljima i tako dalje. Da, kakva nam je uistinu evo struktura samih tih parcela i površina poljoprivrednog zemljišta u Hrvatskoj? Kakvi smo u odnosu evo na neke razvijene europske zemlje s kojima se uvijek volimo uspoređivati? Pa zasigurno nekoliko puta je u odnosu na Austriju ili Njemačku naše zemljište usitinjeno. Doista se radi, imamo po 0,1 hektara dole u Dalmaciji, čak je to i puno sitnije. Nije cijepano možda 100 godina unazad, kad bi se danas svi vlasnici javili, to bi bilo i na nekoliko stotina dijelova bi se iscijepalo, gdje dolaze da su vlasnici nekoliko kvadrata i jednostavno je to izuzetno teško, čak u nekim slučajevima financijski je to uopće neisplativo raditi, jer provedba u knjigama toga svega košta više nego što je vrijednost toga zemljišta. Jedan od mogućnosti je upravo ta komasacija koja bi te troškove znatno smanjila. Da, kakva je situacija konkretno ovdje na području Slavonije, kako je konkretna situacija na području same Đakovštine? Spomenuli ste da je zadnja bila 86. godine komasacija. Što se sada u međuvremenu sve izdogađa? Pa mi možemo po pitanju tog nekakvog okrupnjenog zemljišta ovdje u Slavoniji biti zadovoljni, jer bivši kombinati su to radili. Dakle, oni su radili rotacije, dakle, okrupnjavanje, uzimanje i na svakakve načine su uzimali to zemljište. Sada ne ulazimo u povijest tih događanja, ali sigurno ono što je od njih ostalo su ostale okrupnjene, uređene velike površine. One su gotovo 30%, dakle, danas već možemo reći da 30% imamo doista uređenih površina, velikih površina gdje jedna čestica može biti preko 100 hektara. I evo, već sad možemo reći da nam je komasirano gotovo 30% zemljišta, trebamo odraditi onih 70%, dakle ono privatno zemljište koje je doista rascjepkano i danas svi to možemo usporediti, koji su prinosi na takvim njivama, koji su prinosi na ovim njivama, koliko su troškovi mehanizacije i rada na krupnim, velikim itd. Dakle, imamo za usporedbu.
Da, zašto su troškovi manji? Pa zato što nemamo selitbe mehanizacije s jedne parcele na drugu, praktički mnogi evo vlasnici. Jasno, ako jedan čovjek ima 20 hektara zemlje na 30 mjesta, on će gotovo potrošiti jednako goriva vozajući se od njive do njive, koliko će stvari potrošiti goriva na tome. Dakle, on ne da troši možda 20 litara, on će trošiti 30-40 litara po hektaru. A i vrijeme. Pravit će kilometre, pravit će radne sate na tom stroju, izgubit će svoje vrijeme. Dakle, sigurno će gotovo duplo brže će odraditi taj posao. Dakle, puno, puno ekonomičnije će raditi i zasigurno da kad imate sada neku njivu 15 metara široku, pa onda im tri je nečija druga, pa opet 15 vaša i tako dalje i tako dalje. Više malih strojeva nema. Nema puno više ljudi u poljoprivredi. Doista kada čovjek dođe sa velikim, dakle imamo slučajeva gdje kada dođe kombaj koji ima širok zahvat, jednostavno dođe na njivu da ju ne može obrašiti. Kukuruz jedne s druge strane krene, mora se vratiti nazad, treba se tražiti manji kombaj. Pitanje je da li ćemo za 10 godina više imati takih malih kombaja. Ima i apsurdnih situacija da evo čovjek ne zna ni na koncu zaboravi gdje mu je koja parcela. Pa onda. Pa zasigurno, evo, negdje prije sam pričao sa jednim prijateljem koji u stvari ne radi državne zemlje, radi, čini mi se, 170 hektara sve privatno, ima 50 ugovora o zakupu. Dakle, ja, vjerovatno, taj ugovor ima vjerovatno na 5, možda čak i više mjesta zemlju. Dakle, on zasigurno ide na negdje oko 150 nekakvih čestica. Kada bi se to okrupnilo, to bi bilo možda maksimalno na 20 mjesta. Da. Dobro, ali da li se to sad uistinu može, onako što se kaže, pravedno napraviti? Da li to struka može provesti u djelo da evo na neki način svi budu zadovoljni ili nikad nećemo imati da će svi biti zadovoljni? Pa neko će procijeniti vrijednost toga zemljišta. Prije su to bile klase, 1, 2, 3, 4, 5 klasa i u katastru je to sve bilo već napravito. Dakle, svako je znao komadi zemlje koja mu je klasa. Dakle, transparentno je bilo. Danas toga nemate. Danas imate P1, P2. Što je P1, što je P2? To je vrijedno zemljište, više ili manje. Pitanje je kako danas procijeniti vrijedno zemljišta. Jednog jutra negdje uz selo ili jednog jutra negdje tamo 5 km od sela. Možda ono zemljište kvalitetnije, ali ovo ovdje kraj ceste je vrijednije. E sad, kako to? Dakle, u ono vrijeme ja mislim da je bilo zgodno. Bile su procjenjene jedinice od 1, čini mi se, do 5 i zemljište koje je bilo u selu, ono je bilo 3 puta vrijednije nego ono zemljište koje je tamo. I ako si iz sela oduzeo se komad zemlje, dobio si 3 puta više u polju, odnosno ako si iz polja došao bliže selu, dobio si manje. Pa ja bih rekao poprilično pogođeno. Da. Ali opet bilo je problema, znamo svi kako je to. Pa, nažalost, bilo je problema. Bilo radile je, nažalost, i vile, u mom nažalost selu i, nažalost, i ubijenih ljudi. Dakle, dira se nešto što je privatno. Nažalost, tu dolazi do tenzija. I evo, nažalost, bila su 2 mrtva čovjeka. Dakle, evo, događa se i to, iako nije baš direktno bilo vezano uz komesaciju, ali govorilo se da se će se cijepat međe, ovo je sada moje, to više nije tvoje. A s međama uvijek. To je zaiskrilo i, nažalost, dakle, bilo je i takvih slučajeva. Nadamo se, evo, da u buduće toga neće biti nigdje, da su ljudi možda danas i razumniji. I kažem, ona priprema je itekako bitna i važna. Meni osobno danas, bez obzira, svi mi volimo, to je zemlja od mog oca, djeda ili nečega, neki način nas veže. Moramo ishvatiti ljude, oni su prije tamo fizički išli su kopati, bili cijeli dan tamo, radili su možda 20-30 dana u godini, su po cijele dane provodili na toj njivi, oni su doista se vezali uz tu njivu. Danas je to druga priča. Danas se dođe traktorom, ne izađe se ni napolje, on je ili ugrijan ili ohlađen. Dakle, mislim da danas poljoprivrednici, možda se griješim, nisu toliko vezani, njima je danas, mislim da je danas važniji taj hektar, ta površina. Možda drugi ne misle tako, ali vjerujem da ova mlađa generacija da ne bi trebao biti nekakav veliki problem ako se po kvaliteti tako nekako pogodi, ako ćeš dobiti nešto bliže na nekom mjestu gdje će to biti sve okrupnito, ako će to isti broj hektara biti, ne bi trebao biti nekakav problem da bi se događale one stvari koje su se događale. Barem mislim da smo toliko napredniji, da smo toliko sazreli,
i da u ovim budućim komasacijama se tako što neće događati. Da, idemo zaključno, evo, u tom smislu, dakle, prednosti su u svakom slučaju ispred svega toga i komasacija nešto što bi mi što prije i kamo sreći da smo ju prije odradili trebali napraviti. Pa evo, nadamo se da će se ovih 280 predviđenih miliona kuna i 18.000 hektara napraviti kvalitetno i dobro. Ako se to odradi dobro, dakle, veliki je upitnik i pitanje prema Ministarstvu poljoprivrede, ako to bude pozitivno riješeno, nadamo se da će država osigurati dodatna sredstva i da će se to okrenuti prema dalje sa jedinim ciljem da zadržimo obiteljska gospodarstva, da im smanjimo troškove i da oni mogu povećati svoje prihode na tom gospodarstvu, jer ako im onemogućimo da povećaju prihode, oni ovdje neće ostati, oni će otići tamo gdje će dobiti više novaca za svoj posao koji rade. Da. Jeste li osobno optimistični da će sve biti dobro? Pa ja vjerujem da ima ljudi koji vole obrađivati zemlju, da ih još ima, ima nas još uvijek. I ja vjerujem da barem u narednih 100 godina da će u Slavoniji zemljište obrađivati Slavonci. Da. Evo, u svakom slučaju, hvala vam puno. S tim ćemo i završiti ovu našu današnju emisiju. Još jednom, evo, puno zahvale na ovome što ste nam došli u emisiju. Ništa, hvala na pozivu. Zovite kad smatrate da treba. Da, hvala vam još jednom. Evo, hvala i vama, poštovani gledatelji. Pratili ste, dakle, još jedne teme dana. Danas smo, evo, minute posvetili poljoprivrednoj tematici. Govorili smo o najavljenoj komasaciji poljoprivrednog zemljišta koju najavljuje resorno Ministarstvo poljoprivrede. U svakom slučaju, hvala vam puno na pozornosti. Lijep pozdrav i doviđenja do novoga susreta.